Donošena svečanu proslavu 20. obljetnice Hrvatskog društva pisaca u Zagrebačkom kazalištu mladih. Da je ovo društvo nešto nezaobilazno za sve one koji se žele baviti književnošću i koji se bave literaturom. Ja mislim da ovo društvo u proteklih 20 godina doista ne samo okupilo neke relevantne književnike, praktično cijela ona kreativna generacija srednja i mlađa, ajde sad već ima i dosta stariji, uči zapravo naše društvo, da ćemo se svidjeti. Zanimljivo i ratoporno to društvo. Došli, imamo ovdje jednu unikatnu situaciju, ne samo dva predsjednika, nego dva Zorana. Dakle, nije čudno da je se jedan Zoran zabunio, nešto smo se dogovarali i spomenuo je velike Igora Mandića. Ja bih vas zamolio da iskoristimo tu priliku da minutom šutnje odamo počest svim našim preminulim članovima u posljednjih 20 godina. Pisaca doista podsjeća nas sve na suradnju koju grad Zagreb i koje društvo imaju kroz ovih 20 godina. I kada sam danas kao član, kao pročelnik u gradu Zagrebu koji je zadužen za obrazovanje, razmišljao ove današnje obljetnice, a ono je na pamet nešto što nas sve ovdje danas zajednički tišti na neki način. To je pitanje našeg društva, pitanje naše političke kulture. Jedna stvar koju u gradu pokušava napraviti baš u uredu za obrazovanje jest potaknuti razmišljanje i aktivnost mladih na razvoju svoje političke svijesti, svoje aktivnosti u društvenoj zajednici, kroz građanski odgoj i obrazovanje. I doista, u tom smislu cijenimo i aktivnost ne samo pisaca u Hrvatskoj, također i Hrvatskog društva pisaca koje je u svom projektu Gledam, čitam, pišem, radio ne samo na promociji čitanja u školama, nego također i na promociji samosvijesti i važnosti aktivnosti u društvu i u političkoj zajednici. Dakle, individualaca reći kod pisaca nema. I drago mi je da postoje ovakvi napori da se dajete za nešto gdje naknade i nagrade remuneracije nema. Novaca nema. Mi volimo biti kritični i okoli i samodopadni kad govorimo o hladnom zapadu, protestantskoj kulturi, o tome kako su sebični, fokusirani na sebe, kako su postmoderni, kako su stvari transhumani. Međutim, ajmo biti realni, odnosno biti točni, dakle mi smo kao društvo, što se volonterstva tiče, zadnje rupa na sviralu. Isto sebično društvo, kod nas ljudi vrlo malo volonterski doprinose i općenito gledaju svoj posao. Što je u ljudskim odnosima kad dobro, u međunarodnim posebno dobro, ali kada je u pitanju odnos prema susjedu, prema onom što bi kršćani rekli bližnjem, to je sebično. Mi smo jedino srčani, spontani i sebe dajući u dobrovoljnom davanju krvi, Bog te pita zašto je to tako, ali jest, tu smo svjetski vrh. I s obzirom da ranije nisam znao, sad znam, pošto ti ljudi zavređuju odlikovanje, nakon 100 davanja krvi i nakon 75. žene, to su, opet ne znam zašto, skoro isključivo muškarci, sa polifenskim šakama, dakle radnici, ali sa parom toplih očiju. Uglavnom iz sjeverne Hrvatske i Primorja i jako malo iz moje očevine Dalmacije. I to je realnost. Čita se grozno, nikako i malo, možda zato što postoje alternative, one su loše. One su površne, one su grozno efemerne, one su zamučujuće, one ne pružaju pravu sliku, doduše sliku se uvijek stvaraš sam. I ja znam da je moje djetinjstvo bilo puno i igre, i trke, i svježeg zraka u centru grada, i čitanja, čitalo se puno. Čitali su i ponavljači, neki su od njih danas ministri. Čitalo se kratko, govorimo generacije koja je sad već na pragu 60 godina. Čitalo se dođevo i to čitalo se na latinici, čitalo se i na ćirilici, čitalo se i na srpskom standardu, posebno oni romani, stripovi, romuši, kako smo ih zvali, sve to skupa bilo podloga i temeljac jednog našeg svemira, jednog metauniverzuma koji živim i dan danas i s njim ću napustiti ovaj svijet. Ljudi su, no dobro, u meni su nekoliko jako lijepih uzvišenih osobina i oni se rekli baš zato sad ovdje pozdravljam predsjednika i uvaženog gosta.
Sam to zezvalo, šta? Ja sam za vaši, da sam tolerantan, da sam srpski, da sam ništa. No, dobro.